Nizom manifestacija građani Teočaka se svake godine sjećaju Hajrudina Mešića. Kapetan Hajro dobitnik je priznanja Zlatni Ljiljan i Zlatna policijska značka, a posthumno je unaprijeđen u čin brigadnog generala Armije Republike Bosne i Hercegovine i odlikovan ordenom Narodnog heroja Oslobodilačkog rata Armije Republike Bosne i Hercegovine. Održavanje spomen obilježja ovom heroju do sada je bilo u nadležnosti općine Teočak. Nekad davno su zajedničkim sredstvima općine Teočak i Sapna na jedan skroman način uredili to mjesto pogibije njegovo, jer na svaku godinu pogibije mi svi znači obilazimo to mjesto pogibije, polažemo cvijeće, čas istorije i sve ostalo što se održava. I u zadnje vrijeme to je ovako poprilično, da kažem, zub vremena uradio svoje i mislim da je u posljednje vrijeme mi svi gore kad odemo, a svi se sjetimo samo na dan pogibije da tu nešto treba uraditi. Vidimo da tu ipak samo mjesto treba malo bolje urediti, jer da se ima gdje dođe da se vidi, jer na kraju krajeva ti su heroji to i zaslužili. Već odavno postoji inicijativa lokalnih zajednica da održavanje spomenika narodnim herojima sa Tuzlanskog kantona preuzme kantonalna vlada, što se nedavno i realizovalo izmjenama zakona o demobilisanim borcima i članovima njihovih porodica. Nama to svakako puno znači, jer mi smo ti koji najviše posjećamo ta mjesta i da mi ne bi u buduće morali da razmišljamo da li je to mjesto pogibije dobro uređeno, hoće li biti adekvatno uređeno za određenu godinu ili neće, mislimo da je velika stvar da i drugi nivoji vlasti osim općina počnu o tome da razmišljaju. A da vlada Tuzlanskog kantona o tome razmišlja dokazali su i izdvajanjem 70.000 konvertibilnih maraka. Novac će biti usmjeren na održavanje spomen obilježja herojima Hajrudinu Mešiću, Mehdinu Hodžiću i Nesibu Malkiću. Mi smo u fazi trenutnog prikupljanja podataka od strane lokalnih jedinica na čijem području se nalaze ova spomen obilježja, da vidimo u kakvom stanju su ona i gdje je neophodno izvršiti onaj ulaganje, nakon čega ćemo odlučiti se, odnosno zajedno sa njima odlučiti gdje ćemo usmjeriti ovaj iznos, da li cjelokupan iznos usmjeriti na jedno spomen obilježje ili na sva tri, ovisi eto o tome kakvom su stanju trenutno. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona i ove će godine sa 180.000 konvertibilnih maraka finansirati izgradnju spomen obilježja za šehide i poginule borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, za što je već raspisan javni poziv. Ovim projektima čuva se sjećanje na one koji su za slobodu Bosne i Hercegovine dali ono najvrijednije što su imali – život.